10 dana, 240 sati, 100% originalno, 100% zabavno, 49. Vinkovačke jeseni, od 12. do 21. rujna. Deset dana, 240 sati, 100% originalno, 100% zabavno, 49. Vinkovačke jeseni, od 12. do 21. rujna. Deset dana, 240 sati, 100% originalno, 100% zabavno, 49. Vinkovačke jeseni, od 12. do 21. rujna. Deset dana. Dragi moji, dragi moji, evo, pozivamo vas, pridružite nam se tu na velikoj pozornici Državne smotre Hrvatskog izvornog folklora, gdje ćemo pratiti nastup pet folklornih skupina i kulturno-umjetničkih društava u sklopu Državne smotre izvornog folklora. Evo, već su gotovo spremni za nastup naši dragi gosti iz Bad Cannstatta Hrvatske katoličke misije, folklorna skupina. Hoćemo malo probat svirat, momci, da naš ton majstor namjesti to. Ajmo svirati pa da čujemo da li se čujemo. Evo, majstore moj, ajmo zapljeskat ovim našim dragim čuvarima tradicijske kulture koji nisu žalili puta i kilometara i kilometara. Gospod ton majstor, je li to dovoljno? Dobro. Stanimo, momci, evo sada će im se pridružiti njihovi plesači. Da kažemo da u zajednici djeluje folklorna skupina Krešimir, koja njeguje plesove iz svih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Svojim nastupima uljepšavaju mnoga župska slavlja, a isto tako su česti gosti na raznim slavljima hrvatskih udruga, a nerijetko i na priredbama koje su organizirane sa strane njemačkih struktura. Krešimir nastupa svake godine na smotrama folklora, gostuje kod dragih folklornih skupina u Njemačkoj, sve su to prijatelji koji imaju isti cilj, sačuvati od zaborava pjesme, plesove i nošnju kraja iz kojeg su došli u Njemačku. Evo što ćemo reći, folklorna skupina Krešimir Hrvatske katoličke misije Bad Cannstatt. Uživajte! Poznaću te po suknjici,
sela u Slovačkoj gdje još žive gradišćanski Hrvati. Črip znači crijep, komadić. Tako grupa traži komadiće, črpiće hrvatskog folklora koji su ostali u Slovačkoj od 16. stoljeća. Lijepi i pokazuju ljudima u Slovačkoj inozemstvu u obliku pjesme i plesa. Pozdravimo ovdje u srcu Slavonije goste iz Slovačke, drage Hrvate, članove folklorne skupine Črip, Devinska, Nova Ves. Thank you.
Ajde, babo Runa! Pozdravimo još jednom naše drage goste, sudionike 49. Vinkovačkih jeseni, članove folklorne skupine Šripi Slovačke. I dok njih pozdravljamo i ispraćamo pljeskom, pozivamo i druge drage goste, kao da idemo Dunavom, pa i Slovačke selimo u Austriju, folklorna skupina Kolo Slavuj iz Beča. Folklorni ansambl Kolo Slavuj je ansambl gradišćanskih Hrvata koji objedinjuje članove svih krajeva i zemalja gdje žive Hrvati u Austriji, to jest Gradišću, Burgenland i u Beču, kao i u susjednim krajevima Mađarske i Slovačke. Cilj im je prikaz narodnog dobra, glazbe, pjesama, plesova, nošnji i običaja. Ansambl u svom repertoaru izvodi pjesme i plesove gradišćanskih Hrvata,
te nekoliko koreografija, plesova i pjesama iz Hrvatske. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni posjetitelji i gosti grada Vinkovaca, na pozornici državne smotre izvornog hrvatskog folklora na 49. Vinkovačkim jesenima, folklorni ansambl Kolo Slavuj iz Beča, Austrija. Yeah.
ti mladi Alas, gospodin Zavijani, smijeni se riči i svijeti Pavel sviči, u čuvastom stališu ljudi ljubi. Ljudi je za vikema teški danki i patri, gdje tu. Neka bude od nas hvalen, nas se vjeti Jezuš. Amen. Thank you.
čestitke članovima folklornog ansambla Koloslavu iz Beča iz Austrije koji su nam prikazali ples, pjesme i plesove gradišćanskih Hrvata, a mi idemo dalje u potragu za našim običajima Hrvata koji žive u inozemstvu, pa pozdravljamo članove Hrvatskog kulturnog gradskog društva Tamburica koji djeluju pri Hrvatskoj katoličkoj misiji Esslingen am Neckar. Njeguju folklor već od samih početaka 1973. godine. Današnja skupina sastavljena je od djece, mladih i odraslih članova folklora. Društvo je obučeno u narodnu baranjsku nošnju kakva se nosila za vrijeme žetvenih svečanosti. Poštovani posjetitelji na trgu, poštovani gosti Vinkovačkih jeseni, poštovani sudionici državne smotre izvornog hrvatskog folklora, pozdravimo Hrvatsko kulturno gradsko društvo Tamburica pri HKM-u Esslingen am Neckar. Yeah!
moj divoj korak, moj divoj korak. Žito žela Baranjka divojka i to upravo onako kako smo sada vidjeli, kako su nam prikazali članovi Hrvatskog kulturnog gradskog društva Tamburica,
koji djeluju pri Hrvatskoj katoličkoj misiji Esslingen am Neckar. Poštovani posjetitelji na trgu Bana Josipa Šokčevića ovdje u Vinkovcima, u ovom dijelu državne smotre izvornog hrvatskog folklora koju vam predstavljamo nakon svečanog mimohoda, pogledajmo još i članove Kulturno-umjetničkog društva Lela i Vladimir Matanović iz Zantina, domaće društvo iz Vukovarsko-srijemske županije. Upravo oni završavaju ovaj dio državne smotre koji je predviđen za ovaj dnevni dio, a nastavit ćemo naravno večeras. Kao što znamo, Antin se nalazi u trokutu između Vinkovaca, Vukovara i Osijeka, gradova u kojima je do Domovinskog rata bila uposlena većina mještana koji se nisu bavili poljodjelstvom. Antin je praktično okružen rijekom Vukom, što ga čini specifičnim i daje mu posebnu ljepotu. U šumi Jasnač, koja pripada Antinačkom ataru, protječe Vuka i tu se nalazi omanji park prirode nastanjen mnogim životinjskim vrstama. Pogledajmo i poslušajmo što su nam pripremili za državnu smotru izvornog hrvatskog folklora 49. Vinkovačkih jeseni članovi Kulturno-umjetničkog društva Lela i Vladimir Matanović iz Antina. Koji ne stane ku tebe gled,
pozivi tu Antinu, ajde li pozivi tu Antinu, da čini sobe odmah na redinu, da čini sobe odmah na redinu. Da or Antinu, ala si milina, or Antinu, ala si milina, da mala crkva Kulturno-umjetničko društvo Lela i Vladimir Matanović iz Antina. Pozdravimo ih još jednim toplim pljeskom. Pozdravimo poštovani posjetitelji na trgu Bana Josipa Šokčića ovdje u Vinkovcima pljeskom i sve gledatelja. Gledatelje live internet streaminga koji nas naravno sada prate uživo. Pozdravljamo i sve gledatelje Vinkovačke televizije koji su cijeli folklorni program 49. Vinkovačkih jeseni mogli pratiti u svome programu. Ovaj dio državne smotre izvornog hrvatskog folklora je sada završen. Mi vas pozivamo, budite s nama večeras ovdje u 19 sati kada se nastavlja treći dio i gdje će nastupiti Kulturno-umjetničko društvo Drava Podravina Lukovišće, Kulturno-umjetničko društvo Rudar Raša, Kulturno-umjetničko društvo Mak Trnovec, Kulturno-umjetničko društvo Korana i Slunja, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Veljaci, Veljaci, Bosna i Hercegovina, Kulturno-umjetničko društvo Sesvete i Sesveta, Kulturno-umjetničko društvo Lipa Sinac, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Vladimir Nazor Sombor, Kulturno-umjetničko društvo Izvor Žabljak Usora, Kulturno-umjetničko društvo Šubić iz Novske, Kulturno-umjetničko društvo Radinje Siće, Kulturno-umjetničko društvo Sloga Đurđic Đurđica, Kulturno-umjetničko društvo Seljačka sloga iz Prekopakre, Kulturno-umjetničko društvo Ljudevit Gaj Mačete, Kulturno-umjetničko društvo Seljačka sloga iz Bogdanovaca. U 21 sat na ovoj pozornici uslijedit će svečano zatvaranje 49. Vinkovačkih jeseni, a nakon toga u 22 sata glazbeni koncert Miroslava Škore. Sve vas pozivamo, budite s nama, dakle ovdje večeras već od 19 sati. Do tada želimo vam ugodan i lijep ovaj rujanski vinkovačko-jesenski dan. Sve vas pozdravljamo i ne zaboravite, široka je slavonska livada, široko je kolo Vinkovaca grada. Hvala vam lijepa. Nazovite ovaj broj i pomozite mi da odem na liječenje po novu šansu za život. These nights never seem to go to plan. And I don't want you to leave, will you hold my hand? No, won't you stay with me? Cause you're all so emotional. This is not a good look, gain some self-control. And deep down I know this never works, but you can lay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? Cause you're all so
Kažu da putovanje od 1000 km započinje jednim korakom. I da je odredište samo točka na kraju, a put koji smo prešli, ono doista bitno. Naš cijeli život je putovanje. I svo vrijeme koje imamo, provest ćemo putujući. I premda ćemo korak po korak stići tamo gdje idemo, možda bi točnije bilo reći, putovanje od 1000 km započinje punim spremnikom. INA, 50 godina putujemo s vama. Što želiš biti? Hrabri ninja ili nježna Kitty? Budi što poželiš i doživi Nikiforiju u Konzumu i Mercatoru. Za svakih potrošenih 75 kuna ili kupnjom posebno označenih proizvoda dobivaš 3D karticu s jednim žigom. Za svakih sakupljenih 10 žigova osvajaš Rollins figuricu. Sakupi sve kartice Ninja Kornjača ili sve kartice Hello Kitty i popuni album. Uz to igraj se Super Rollins figuricama, društvenim igrama i sve čuvaj u svojoj cool kutiji. Požuri, čekamo te! U Konzumu i Mercatoru.
Glazba je za mene farmacija, sirup protiv otvorenog preloma duše. Slušaj, inspiracija ti dođe. Ona na neki način nije u tvojoj moći. Kad pišem, putujem. U svakoj priči nastojim pobuditi osjećaje kod onih koji čitaju. Mislim da je bitna stvar u kreativnom poslu ne štediti sebe. Okruženi smo zvukovima koje kad niti ne primjećujemo, a utječu na naš život. Slike uvijek su me privlačile. Sve to uvijek vodi jednome. Izraziti se. Jedan ovakav sasvim mali šum može potaknuti pjesmu u mojoj glavi. Ona će se roditi u intimi i u mojoj mašti, ali kad izađe u vanjski svijet i na neki svoj način postaje dio kulture. Glazba je moja ljubav, moj poziv, moje zanimanje, moj hobi. U pisanju istinski uživam, ali to je i moj poziv. Mogu reći da za slikanje treba puno energije, to je posao koji ja volim. Glazba je dio mog života, potreba da se izrazim, ali i moj životni poziv. Stvaranje je moja strast, moj život, ali i moj posao. Glazba je moj život, ali i moj posao. Autor živi od svojim djelima i od svojih djela. Čini naš svijet zabavnijim, a našu kulturu bogatijom. Ako im to oduzmemo, oduzmemo im sve. Autori čine svijet ljepšim. Poštujmo ih. Hvala lijepa. Hvala vam. Hvala. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Ili po domaću, hvala vam lijepa.